Međimurje je prva županija u Hrvatskoj i četvrta regija u svijetu u kojoj je dobila međunarodni certifikat zelena destinacija, što ima značajne benefite za razvoj turizma na ovom području. Istaknuto je na konferenciji Međimurje zelena destinacija, koja je održana u Čakovcu u organizaciji Međimurske županije, turističke zajednice Međimurske županije i poslovnog dnevnika. Kada se govori o održivom turizmu, posebni se naglasak stavlja na ruralna područja koja imaju veliki turistički potencijal, kao i na destinacije za masovni turizam kojima je održivost potrebna kako bi se spriječila devastacija prirodnih i kulturnih resursa. Proces je to koji ne nastaje preko noći, već zahtijeva dugogodišnji rad na svim razinama, od uređenja okućnica u domaćinstvu do čuvanja prirodnih i kulturnih vrijednosti i angažmana institucija. To jako dobro znaju u Međimurju, u kojem su sve općine i gradovi jednako ekološki razvijeni. Najbolji dokaz tome je nedavno dobiveni Green Destination certifikat. Dodjeljuje ga neprofitna organizacija koja razvija održiv i odgovoran turizam prema načelima UN-a i ciljevima globalnog vijeća za održivi turizam, a prisutna je u više od 80 zemalja svijeta. Ovo je kruna 20 godina intenzivnog ulaganja u održivost. Održivost koja nije samo usko u ovom turističkom segmentu, već je to puno šire. Dakle, od komunalnih pitanja preko društveno odgovornog poslovanja, rada sa ljudima, edukacije najšire javnosti, pa do rada evo i sa medijima. Dakle, to je kompleksan i obiman posao koji je okrunjen ovim certifikatom Green Destinations. Za nas to u stvari sada znači početak. Mi, iako smo odradili kao zajednica ogroman posao, sada moramo to kapitalizirati. Za Međimurje je ovo odličan marketinški alat koji će ih učiniti prepoznatljivim i na međunarodnom tržištu. Prema podacima Svjetske turističke organizacije, više od 80% turista želi putovati održivo i spremni su potrošiti za to čak 20% više, kako ne bi ugrozili održivost destinacije tijekom svog putovanja. Definitivno imamo što za reći kako jednu regiju koja je površinski mala, ali itekako kompaktna, možemo obuhvatiti da dobi tu titulu, a ne samo na razini neke općine ili nekog malog područja. Dakle, ključ je da se naša županija ravnomjerno razvija, da doista sa osobitim poštovanjem pristupamo prema našoj baštini, našoj povijesti, kulturi i svim našim vrijednostima, prirodi i enogastronomiji i naravno da onda sve to skupa daje jednu održivost. Hrvatski je sabor lani donio strategiju održivog razvoja turizma do 2030. godine. Sve ono što smo mi zapravo napisali u toj strategiji, Međimurje već danas ima, odnosno tome teži. Tako da mogu sa punom odgovornošću reći da je Međimurje jedan primjer dobre prakse i nešto što mi stalno ističemo kad govorimo i sa drugim regijama u Republici Hrvatskoj, naravno govorimo o kontinentalnom dijelu, kako bi mi trebali razvijati turizam u Hrvatskoj, a da on bude cijelogodišnji i da on bude održiv. I dok je Međimurje primjer pozitivne prakse u Hrvatskoj, susjedna Slovenija otišla je i korak dalje. U Sloveniji je trenutno samo 5 destinacija. U Sloveniji je trenutno samo 5 destinacija koje imaju platinasti certifikati i jedna od njih je Laško, na što smo iznimno ponosni, jer to je zahtijevalo ogroman trud. Ujedno to je i obveza za budućnost da ono što već postoji nadogradimo i da uključimo što više ljudi, što više lokalnog stanovništva i da tu održivost koju mi živimo ponudimo turistima. Daljnja revitalizacija prirodnih i kulturnih vrijednosti ciljevi su Međimurja za sljedeće 2 godine u kojima se nadaju i stjecanju platinastog statusa.